Sudbina zemlje ovisila je o malom broju pravih i hrabrih ljudi. I tako je to u svim ratovima. I u ovom ratu u Ukrajini, koji ovisi o braniteljima i srčanim borcima za obranu Kijeva, velikog grada. Ove stvari govorim sa oprezom i suzdržano jer ne želim da se Hrvatska u te stvari miješa, više nego što treba i više nego što je za nju dobro i sigurno. Ali to sam morao reći. Prije 31 godine bili ste među prvima. Hrvatska nije imala vojsku, nije imala oružje, nije imala priznanje, nije imala ni simpatije, ni naklonost dobrog dijela zapadnog svijeta. Pomagalo je se prešutno, ako i to vrlo često dvolično. Oružje nismo mogli ni kupiti, u početku ni krijumčariti. Sve je krenulo od policije, jer vojske tada nije bilo i iz te policije je nastala Hrvatska vojska. Oni koji su se prvi okupili prvog dana kolovoza 90. u Svetošimunskoj u Zagrebu, u policijskoj školi i odazvali na poziv tadašnjeg hrvatskog predsjednika da pristupe redovima hrvatske policije iz civilstva, iz građanskog života, bili su u manjoj mjeri Zagrebčani, u najvećoj mjeri Dalmatinci, Slavonci i naša braća iz Bosne i Hercegovine, ljudi iz naroda, koji su kretali u obranu neizvjesnu, bez oružja, sa velikom šansom da se ne vrate svojim kućama, sa znatnom šansom da poginu. Želim vam da radite svoj posao profesionalno i da se ne izložete riziku i da je što manje onih koji vas trebaju jer su izloženi riziku. Ali isto tako da vježbate, da budete spremni, gotovi, da budete u dobroj tjelesnoj spremi, to je jako važno i znam da o tome vodite računa, da biste zatrebali mogli pokazati ono što znate. Ali i na 30. godišnjicu koja je okrugla i na ovu godišnjicu koja nije okrugla, opet vas se skupilo dosta, vi i mi, ali prije svega vi pokazujete koliko su ti dani rizika, pogibelji, ponosa i slave važni za hrvatsku naciju koja nije nastala u ovom zadnjem ratu, ona je starija, ali u ovom zadnjem ratu ona je definitivno okovana, zakovana i istovremeno raskovana. Dragi prijatelji, dragi sugrađani, dame i gospodo, očevi i majke, želim vam puno sreće, zdravlja i stojimo domovini vjerni našoj Hrvatskoj. Živjeli!